Ovaj video otvorili ste zato jer volite kripto vijesti. Možda mene i ne volite, ali ostanite do kraja jer spremio sam vijesti koje će vas svakako zanimati. Jedan lajk ispod ako date za moj ego ne znači apsolutno ništa, ali će vama puno pomoći da YouTube prepoznaje da volite kripto sadržaj, kripto teme, kripto valute i da vam YouTube pokazuje još više videa iz ovog svijeta i mojih i drugih kreatora koji prave videa na temu kriptovaluta. Tako od srca, jedan jedini lajk stavite dolje, puno ćete pomoći i razvoju kanala i puno ćete pomoći sebi da vam YouTube filtrira bolje kripto sadržaj. To smo prošli, ostanite do kraja, odmah ćemo se baciti na CoinMarketCap. Prvo me oduševila ova gore sitnica, malo su otišli su u ovo brendiranje, promjenu ovoga loga, neka kao mala animacija. Inače animacija, tu se juče neka lopta napucavala, sada je nema, međutim po uzoru na Google oni su promijenili ovaj dio. Google tako voli nekad obilježavati neke događaje. Kad smo već na CoinMarketCapu, idemo pogledati, želim vam ovo pokazati, Argentina Fan Token, da vidite situaciju nakon što sam jučer rekao da sam prodao. Što se danas dogodilo, zašto je Argentina Fan Token pao? Ispalo je da sam prodao u pravo vrijeme. Evo što se dogodilo, Saudici preokretom do jedne od najvećih senzacija svjetskog prvenstva, nevjerojatnim preokretom u 5 minuta, Saudici su došli do senzacionalne pobjede. Argentina je izgubila svoju prvu utakmicu na ovom svjetskom prvenstvu i odmah već na poluvremenu je cijena sa 7.06 je pala na 5, sad je tu na 5.22. Čak za one, ja sam inače izašao iz ovog projekta, pokupio sam 50% profit, međutim, čisto sad za sve one koji vide kako cijena reagira na osnovu jednog poraza, možda će Argentina sljedeću pobijediti, pa bi se možda moglo očekivati i da krene gore. U svakom slučaju, to je tema s kojom smo otvorili, a mi nastavljamo na sljedeću temu, na pitanje koliko velikih prilika u kripto povijesti je bilo za ulazak u našoj bliskoj, recimo, prošlosti, u nekih 7-8 godina, kad su bile najbolje prilike i nalazimo li se možda upravo sada u jednoj takvoj prilici. Pogledajte ovo. Idemo, nakon 2014. godine i ovog velikog rezultata imali smo jedan potop, 2015. do 2016. idealno vrijeme za akumuliranje. Onda smo imali eksploziju 2018. nekih 18 i nešto tisuća dolara je došla cijena Bitcoina, veliki pad na 3 nešto tisuća dolara i opet smo došli 2019. godine. Imali smo nekoliko mjeseci fore za akumuliranje. Onda smo ovdje imali dva puta all time high 2021. na 22. nevjerojatno razdoblje za kripto i sada smo opet imali nekoliko mjeseci prilike za akumuliranje. Nalazimo se godinu i nešto dana prije idućeg halvinga. Da li je ovo taj trenutak, da li nam je ostalo još jako malo vremena prilika za akumuliranje Bitcoina, pratit ćemo, vidjet ćemo. Sljedeća tema su nevjerojatni podaci koji dolaze iz Brazila. Njihova najveća banka Itaú, koja raspolaže sa 400 milijardi dolara, najveća banka tamo, odlučili su svim Brazilcima tamo omogućiti da mogu kupovati Bitcoin kod njih i da će oni taj Bitcoin čuvati za njih u banci. Ljudi, budućnost dolazi i neće vas pitati da li ćemo biti dio nje ili neće. Podatak, već sam rekao i to, Societe Generale, velika francuska banka, već je otišla u ovom pravcu, a jučer breaking news skoro u svim svjetskim kripto medijima. JP Morgan je zatražio otvaranje digitalnog voleta. Što će JP Morgan u digitalni volet? Jedna od najvećih svjetskih banaka. Velike stvari se spremaju. Idemo dalje, jedna jako zanimljiva situacija. Nakon dugo godina su redizajnirali Bitcoin Rainbow Chart. Ovo je samo zabavnog i informativnog karaktera chart. Ovaj chart nije financijski savjet, niti kripto savjet, oni su to čak dolje napisali, nije nikakav savjet za investiranje i tako dalje. Međutim, jako ga je zanimljivo pratiti svih ovih godina kako izgleda i on opet signalizira neki basically a fire sale, znači doslovno kao neka rasprodaja. Ovdje je označena ova crta kada je idući halving, svaki halving je označen čisto da ljudi znaju računati i da mogu vidjeti kako se cijena Bitcoina kretala nakon svakog halvinga, koliko nam je ostalo. Ovdje su dodali opciju koje prije nije bilo, možete pomicati do koje godine želite pratiti i tako dalje. Onako, jedan lijepi prikaz. Ima jedna dobra zafrkancija, sve je to ok, međutim, samo da nam se ne dogodi da na kraju taj chart izgleda ovako. Eto ga, jedna dobra zafrkancija svakako. Nadamo se da neće ovako izgledati. Već je prošlo par minuta videa, ako niste dali like, jedan like tu dolje ljudi.
niste svjesni koliko ćete pomoći u razvoju kanala. Koja je uopće sljedeća tema? Ima dosta tema danas. Mark Cuban, ovo je jako interesantno. Mark Cuban, poznati shark, poznati investitor i u kriptovalute i u razno razne projekte, vlasnik NBA kluba. On je jučer napravio jedan jako zanimljiv potez. E sad ne znam da li to ima veze sa ovim razapinjanjem Kevin O'Learya u koje se događa ovih dana. Oni su ipak dosta situacija su bili i suprotstavljene strane kad su investirali u neke projekte, kad su se natjecali jedan protiv drugoga ko će uložiti u neki projekt i tako dalje. Međutim, ipak njih veže dugogodišnje i prijateljstvo i sada je kripto zajednica se okomila na Kevina O'Learya zbog toga što je promovirao FTX mjenjačnicu, investirao u njih, bio dio te priče i tako dalje. Sad ga se doslovno gazi Kevin O'Learya i sad je Mark Cuban jučer otpratio sa Twittera sve kripto naloge koje je pratio. Ovo je jako zanimljivo, znači Mark Cuban je odlučio se distancirati na neko vrijeme ili nemam pojma kako, od kripto svijeta, ne želi više pratiti kripto naloge i tako dalje. Da li se nešto sprema, da li se nešto ne sprema, zaista ne znam. Idemo dalje na sljedeću temu. Znate da se Gavin Wood povukao, to smo znali, međutim, znate li da je Andreas Kronje koji se povukao iz Fantoma da se vratio, to nisam znao, nisam pratio neko vrijeme, ovo sad što sam ispratio u zadnje 24 sata, već par tjedana se ovome nagađa da se Andreas Kronje vraća u Fantom, tamo su čak našli u trenutku kad je se počela širiti informacija da se Kronje vraća u Fantom, 20% je Fantom skočio u sljedeća 3 dana. Opet je sad cijena pala ispod te razine kad su glasine krenule. Međutim, iskopao sam jedan jako zanimljiv detalj kad je u pitanju Andreas Kronje i Fantom i ovo vam želim pokazati na vrijeme. Znači, ovo je najava. Znači, Quantum Miami 25. i 27. siječnja, znači u prvom mjesecu 2023. godine je veliki znači event i Andreas Kronje, Fandom Foundation, ovdje su ga stavili, znači da je on dio Fantoma, da je on opet dio Fantom fondacije, on je jedan od govornika. Njega su ovdje najavili i potpisali kao da on dolazi kao predstavnik Fantoma. Ovo će biti zanimljivo, ja osobno više neću stavljati ništa u Fantom, međutim Fantom je sad trenutno fire sale, isto što se kaže, pa da li on opet tu došao da sa svojim imenom opet digne cijenu, da se napravi neki pump and dump ili nemam ja pojma što, zaista ne znam, ali eto, želim i taj dio s vama podijeliti. I onda dalje idemo, opet, još jedan zanimljiv detalj, radili su analizu i došli su do podataka od top 50 projekata. Svi projekti čiji je SEO odstupio, ako ih stavimo na jedan kup, samo jedan projekt je nakon tog trenutka nastavio rasti, svi drugi su otišli dolje. Ta jedan je Dogecoin, nećete vjerovati. Kad se povukao, znači čovjek broj 1 u Doge nastavio rast. E sad tu opet nije ni to parametar dobar. Elon Musk je tu odradio veliku ulogu, upitno je kako bi se Dogecoin razvijao da nije krenula euforija kako je krenula. Idemo dalje, što imamo dalje? Katie Wood iz ARK Investmentsa, jako zanimljiv podatak. Objavljeno je dionice Coinbase-a, kako su cijelo tržište išlo dolje, kripto tržište naravno, pa onda i dionice ove velike mjenjačnice koja je izlistana na burzu. Katie Wood iz ARK Investmentsa kupila je 1.300.000 dionica za 56 miliona dolara. Veliko ulaganje njezino, tako da respekt, ovo je znači dugoročno bullish, ona vjeruje da će se tržište oporaviti, da će Coinbase biti i dalje među liderima i da je njoj isplativo uložiti u ovu kriptomjenjačnicu, tako da ovo svakako gledam pozitivno. Ona je nekoliko puta već tvrdila da su analitičari u ARK Investments radili analize i da su došli do nekih njihovih projekcija da će Bitcoin vrijediti više od 500.000 dolara unutar nekoliko godina. Zdravi bili pa vidjeli. Što imamo dalje? CZ Binance, izmjenjačnice Binance, moj naklon za ovo što će oni napraviti. Binance posjeduje veliku količinu FTT tokena, to je opće poznato. Binance je bio najavio da će ih prodati, međutim nije ih prodao i sada je CZ Binance izjavio vezano za FTT tokene da neće prodati niti jedan, držat će ih na stanju, svjesni su da FTT ide dolje, da će vjerojatno potonuti, da od toga vjerojatno neće biti ništa, FTX je tako reći gotov i FTT token je tu gdje je, vjerojatno će završiti i kao Luna i on kaže svjesno,
Nekad dobiješ, nekad izgubiš, FTT će biti priča na kojoj smo mi izgubili. Bez obzira što su imali priliku prodati, barem uzeti jako puno miliona dolara, je li tako? Međutim, ne žele prodati, ne žele dampati kripto zajednicu. Tako da, svakako, respekt za ovo. Što imamo dalje? U Meksiku se postavljaju i dalje kripto bankomati. I evo, čak stavljaju i velike reklame, tako da, ekspanzija na najjače. Ricardo Salinas, jedan od najbogatijih Meksikanaca, ih motivira konstantno, govori da je Bitcoin budućnost. A za kraj, velika napomena, iz Ledgera dolaze vijesti danas od 4 sata popodne i sve do nedjelje. Ledger preko linka u opisu ovog videa daje $30 popusta za sve one koji će kupovati Ledger. To je njihov Black Friday popust koji spajaju zajedno sa Black Monday. Nekolika dana će trajati ovaj popust. $30 u Bitcoinu, tako da eto, ko nije, ko ima volju, ko ima želju, link je dolje u opisu videa, a mi se vidimo uskoro već u idućem. Veliki pozdrav!